Kako se bliži kraj ljeta, ali time početak nove školske godine, tako se već očekuje da će krenuti cirkulirati i respiratorne viroze. Već idući tjedan i počinje školska godina, roditelji isto tako djecu malo upisuju u vrtiće, znači dolaze djeca u kontakt, jer su oni najugroženija skupina, u kontakt u zatvorenim prostorima gdje ima velike mogućnosti da se prenesu kapljičnim putem kapljične infekcije, a to su bakterijske i virusne infekcije. Kašalj, grlobolja, visoka temperatura, glavni su simptomi. Treba upozoriti roditelje, a i odrasle, ne odmah ići liječniku, nego pričekati 24 sata i vidjeti kako će se to razvijati. Temperaturu ne skidati do 38, dati organizmu da se sam malo bori, jel? Mjeriti redovito temperaturu, unositi dovoljno tekućine, može obična voda, može čaj, može juha, može neka vrsta sokova, to sve ovisi o tome da li je odrastao ili je dijete. A savjetuje se da se na pregled kod liječnika dođe najkasnije trećeg dana. Onda ćemo vidjeti da li se radi o bakterijskoj ili virusnoj infekciji, možemo potvrditi sa brisom ždrijela, što je veoma uputno. A maloj djeci i dojenčadi roditeljima savjetujemo da oni potraže pomoć ranije. Ali sve prva 24 sata imamo vremena, znači ne treba odmah hrliti liječniku. No ako su svi simptomi prisutni osim temperature, znači šmrcanje, curi nos, začepljen nos, kišemo, kašljemo, boli nas grlo, nekad to treba pomisliti i na alergiju, naročito roditelji ako se prvi put javlja kod djeceta, pa dugo traje, pa nema temperaturu, pitati, vidjeti da li u obitelji ima atopičara, alergičara koji koriste pumpice. Školske klupe i vrtići su prazni kao i bolničke čekaonice, no ne zadugo, već idućeg tjedna kreće nova školska godina. Stoga nije na odmet poslušati savjete liječnika.